Bok ljudi, pozdrav svima. Evo nas u 2024. godini, vrijeme je za kreiranje 2024. za ono što želimo, da usmjerimo svoj fokus, pažnju i namjeru na ono što želimo, a ne da trošimo vrijeme i energiju na ono što ne želimo. Jer na što god da se fokusiramo, stvaramo još više toga. Puno ljudi ima tendenciju da nastavljaju kreirati iste stvari, iznova i iznova, stalno isto. Iste situacije ili probleme u odnosima partnerskim, iste situacije na poslu, sa šefom, kolegom i tako dalje, iste situacije u rodbinskim odnosima, u obitelji. Znači, zašto se moraju događati stalno iste situacije? Jer još nismo naučili ono što trebamo naučiti. Kada usmjerimo svoju namjeru u kreaciju, dobro je da kao da sam uzeo novu bilježnicu, čisti papir, imam kemijsko ovdje i sad ja pišem što god želim. Nema prošlosti. Puno ljudi kad uzme neku bilježnicu i piše, evo sad imam novi list, nova stranica, ali prije toga već puno stranica je ispisano sa našom prošlosti, sa ono što se dogodilo prije i to onda normalno utječe na sadašnjost. Trik je da iscijelimo to što je bilo od prije, da se maknemo od toga, zato ja radim tretmane teta iscijeljivanja već dobar niz godina, da se otpusti ono što je bilo prije. Emotivna vezanost za to, energetska vezanost za to. Ako nam se stalno ponavljaju situacije gdje osjećamo krivnju, znači da ima neka situacija iz prošlosti gdje smo bili krivi ili okrivljeni ili osjećali krivnju i to je ostalo, znači, zapisano u nama. I onda imamo trigger, imamo trauma i stalno se ponavljaju iste situacije. Ako imamo iste situacije sa novcima, sa problemi s novcima, dug, nedovoljno novaca, ako se isti problemi kreiraju u partnerskim odnosima, stalno imate isti problem sa svojim partnerom ili partnericom, to je zato što nešto nije gotovo još. Tretmani teta iscjeljivanja služe za to da stvari budu gotove. Ono što se vrtilo, ono što je bio neki začarani krug, da je to gotovo, da izađemo iz toga, da uđemo u novu stvarnost gdje mi kreiramo ono što želimo. Zato je ponekad potrebno napraviti energetsko čišćenje i reprogramiranje podsvijesti. Potrebno je meditirati, potrebno je pročitati koju knjigu o duhovnosti, osvijestiti neke stvari. Potrebno je da svjesno se potrudimo da radimo na sebi da bi stvorili ono što želimo stvoriti. A ne da naša prošlost stvara nas. Moja prošlost stvara mene, stvorila je mene ovo što jesam danas i onda ja danas vibriram, zračim vibraciju kako bi stvarao u svojoj budućnosti šta isto što je bilo u prošlosti. Jer još sam dopustio da još moja prošlost ima utjecaj na mene. Ne radi se o 2024. godini. Svake godine je nova godina. Bit će 2025. i 2026. svake godine je nova godina. Vi u svakom trenutku možete odlučiti da želite promjenu. Ne morate čekati prvi ili novu godinu. Iako datum imaju svoje stvari, jedna od zanimljivih tradicija za novu godinu je da ljudi se okupljaju, pale vatru i napišu na komad papira sve ono što ne žele, bacaju to vatru i spale to. Ti neki datumi su dosta zanimljivi. Meni je danas zanimljiv datum, 8.1. Volim broj 8 i sve što je povezano s tim brojem. I zato danas objavljujem da radim program kreiranje 2024. godine. Taj program se sastoji od tretmana teta iscjeljivanja, od vođene meditacije i manifestiranja i onda još radimo sa zmajevima. Spuštamo blagoslove od zmajeva i primamo poruke od njih. To traje sve oko 60 do 70 minuta i cijena je 88 eura za taj tretman što radim. To traje do kraja siječnja, odnosno do kraja prvog mjeseca. Želim ponuditi ljudima mogućnost da u prvom mjesecu 2024. da kreiraju ono što želi, da maknu sve blokade, da počiste strahove koje se trebaju počistiti kako bi mogli na novo ispočetka. Želim da ljudi kreiraju ispočetka, na novo. Puno ljudi kada krene u kreaciju onoga što želi, onda se veže se na ono što je bilo. Kada ja zaželim želju, onda kao gledam ono što je bilo prije, kao gledam koliko sam imao prije i na temelju toga onda zaželim neku novu želju. To trebamo se odviknuti od tih navika. Kreirajte kao da je danas prvi dan vašeg života, kao da niste doživjeli ništa od prije. To je ponekad malo teško kažem zbog onoga što smo proživjeli i iskusili, što su nam drugi rekli, tih programa i uvjerenja što nosimo u podsvijesti. To je ponekad malo izazovno,
Ali to imamo tehnike, evo, ja sam napravio program kreiranja stvarnosti, tko želi možete se javiti tokom prvog mjeseca, u drugom mjesecu više to neću raditi. Tokom prvog mjeseca se možete javiti za taj program, da biste bolje, lakše usmjerili svoju snagu volje i namjeru u ono što želite. A ne da dopuštate distrakcijama da vas ometaju, da vas voze s puta. Zašto dopuštamo to? Dopuštamo raznim distrakcijama oko nas, svima se događa. Da nas malo zavedu, da nas malo skrenu s puta, pa možda se podsvjesno bojimo uspjeha, možda nam je ugodno u zoni komfora, možda nam je dobro da smo to što jesmo i to ono što smo bili do sad i tako poznamo sebe i ako ja ostvarim neke nove stvari, to znači da ja više neću biti ono što sam bio, Leo koji je bio više nema njega, sad je neki novi Leo, jer da bi ja živio u novoj stvarnosti sa novim željama, ne može biti stari Leo tamo unutra. Ne ide, matematička je jednadžba, zakon iz svemira, ne ide. Trebamo kreirati novog sebe koji će biti u skladu vibracijski sa željama koje želimo. I to je ono ponekad ljudima tlaka. Ne da mi, ja bi sve sad htio da mi se izmanifestira i da mi se moje želje ostvare, a ne da mi se stvarate novog sebe. Kao. E pa, možemo izmanifestirati sve i stvoriti sve i promijeniti svoj život. I ne moramo vrtiti stalno istu priču iz prošlosti. Ali treba i žrtvovati neke stvari. Da žrtvujemo zonu komfora. Da žrtvujemo šta će drugi ljudi reći ako se mi promijenimo, ako dobijemo ono što želimo. Da žrtvujemo stare identitete, da stvorimo novo, znači da imamo tu hrabrost, upornost, snagu volje, vjeru i najvažniji razlog i motivaciju zašto želim to što želim. To je najvažnije od svega, motivacija zašto ja želim to što želim. Tako da evo, tko želi, javite se za program manifestiranje 2024. Danas sam objavio na, to jest kreiranje 2024. Danas sam objavio na Facebooku više informacija o tome. I još nešto za sat vremena na Zoomu, koliko je sat sati? Da, za sat vremena. Malo manje, u 8 sati, sada ću staviti link, bit će Zoom, gdje ćemo ići malo u detalje oko ovog svega. Tako da ako želite dođite, vidimo se, čujemo se, pozdrav svima.